Mislim da je ekipa stvarno odradila fantastični posao, pogotovo prvo poluvrijeme gdje smo zabili ta 4 gola i na kraju smo mirno priveli utakmicu u kraju. Činilo nam se tamo kod onog pogotka, a nagledali smo ih se dosta dok si bio u Akademiji slobodnih udaraca, činilo nam se da nisi bio ni svjesan u prvi trenutak da je lopta ušla u mrežu. Da, iskreno, mislim, bio sam zatečen stvarno, od Akademije nisam zabio, nisam imao puno prilika za pucati u seniorima, ipak sam najmlađi tu, ali stvarno fantastičan osjećaj za bigolu, ako bitno je važno i u utakmici, stvarno sam presretan, ali ponovno čestitan ekipi, stvarno kapu dolje, ono, stvarno smo odigrali odličnu utakmicu i to je najvažnije, idemo se sad rekuperati, okrenuti idućoj, idemo u Šibenik, idemo ponovno prva pobjedi u utakmicu i to je to. Nekoliko riječi o Stipi Bijuku, sjajna asistencija, sjajan pogodak, mladić od 18 godina, kao i ti praktički malo mlađi od tebe, danas je zasjedni utakmicu praktički bio u prvom planu. Je, Stipe je stvarno sjajan igrač i sjajan momak, ovako skroman, ponizan i nadam se da će samo nastaviti igrati ovako, pružati dobre partije za klub i da će ostati na zemlji jer stvarno ima blistavu budućnost.